gledatelji, vrlo jakog protivnika protiv jedne od najskupljih engleskih momčadi koja košta više. Naravno znate da je Alan Shearer već duže vremena ozlijeđen i da će još dugo vremena biti ozlijeđen. Silvio Marić. Prostinečki. Mora potražiti ovo rješenje preko Ladića. Napred ostane samo Asprilja. I to sve do 30 metara. Prostinečki. Ljevica i Prostinečki. Prvi udarac prema vratima. Mladinić. Prostinečki. Marić. Dolazi Šarić iz pozadine. I dobra lopta za Cvitanović. Prostinečki još jedan puta. I opet udarac iz velike udaljenosti. Prostinečki iz prve za Mladinića. Cvitanović. Prekršaj je točno crti od 16 metara. Prostinečki i srčao je Robert Lee žuti karton. Tako uvijek su tu Cvitanović i Prostinečki. Još jedan puta će to možda Prostinečki. Malo. To blizu. Vrlo blizu. Možda je čak malo centimetra. Viduka. Ipak za Prostinečkog unatrag. Jurić Mladinić. Mladinić. Sve opasnija. I s one strane čeka Cvitanović, dolazi mu u pomoći Šarić. Cvitanović. Tu bi Cvitanović mogao pucati. Cvitanović i... Teže ozlijeđenoga Filip.